stotina članova Hrvatskog sindikata telekomunikacija prosvjedovalo je u središtu Zagreba ispred poslovnice A1 Hrvatska. Traže veće plaće i potpisivanje kolektivnog ugovora uz poruku da zaposlenici A1 Hrvatska nisu radnici drugoga reda. Mi smo danas ovdje da kažemo da nam je dosta. Nakon 24 godine prisiljeni smo izaći na ulicu i tražiti primjerenije plaće, tražiti da se naš rad cijeni i da dobijemo ono što smo zaslužili. Kad vas vidim ovdje sve koji ste se skupili sa svih strana, srce mi je stvarno ispunjeno. Međutim, isto tako sam tužna što znam da smo se našli jer na ulici se moramo izboriti za svoja prava. Našli smo se ovdje pred prodajnim mjestom A1 Hrvatska, da upravi upravo sa ovog mjesta poručimo da želimo kolektivni ugovor. Uprava već godinu dana opstruira kolektivno pregovaranje i upravo nas je ona natjerala ovdje na cestu. A mi ne tražimo ništa posebno. Mi tražimo samo pristojne plaće od kojih naše obitelji mogu solidno, pristojno živjeti. Nekoliko stotina radnika A1 Hrvatska kažu kako su im se priključili iz nekih drugih telekoma, prosvjedovali su u središtu Zagreba. Poručili su da žele veće plaće u skladu s porastom troškova života i kolektivni ugovor. Tražimo jednostavno veće plaće, usklađenje plaća sa troškovima života i kolektivni ugovor za sve radnike. Mi ne tražimo luksuz, mi smo potplaćeni i naša borba neće stati danas na ovom skupu. Ono što tražimo je da se profit naše tvrtke raspodijeli pravedno, jer i mi sudjelujemo u stvaranju tog istog profita. Početna plaća prije 20 godina u tadašnjem Vipnetu bila je 5.750 kuna. Danas je ta ista plaća 5.700 kuna. U Austriji kolektivno pregovaraju. Tamo postoji i granski kolektivni ugovor u telekomunikacijama, ali i kućni. Tamo imaju radnici izuzetno dobra prava. Sad je pitanje zašto može u Austriji, a ne može u Hrvatskoj. Koja je to razlika? I upravo zato sad ćemo proći jednu prosvjednu šetnju. Želimo biti glasni, da nas čuju građani Hrvatske, da čuju kakav je poslodavac A1 Hrvatska. Radnici se pitaju, a gdje sam ja u toj priči? Zašto ja nisam dobio ni centa od tih 7 miliona? Mi jako dobro znamo da prosječna plaća u A1 kompaniji je jako dobra, ali prosječnu plaću čine i plaće radnika, agenta u kontaktnom centru i menadžera. Nažalost, zbog tako dobre plaće menadžera, prosječne plaće su odlične, ali je činjenica i u stvari je jedina istina da preko 70% radnika A1 radi ispod prosječne plaće Republike Hrvatske. Hrvatski sindikat telekomunikacija predstavlja radnike i u A1 Hrvatska, i u Hrvatskom telekomu, i u Telemaku. Ovo je prosvjed ne samo radnika A1, ovo je prosvjed svih potplaćenih radnika telekomunikacijske djelatnosti i do kraja godine krećemo u pregovore za kolektivne ugovore u sve ove 3 kompanije. I mi ćemo reći što je to tržište. Minimalac nije tržište i nije cijena rada telekomunikacijskog sektora.